Artikl koji je idući na redu je predivna narukvica također u srebrnoj varijanti. Zaista vrlo decentna i vrlo elegantna, također jednostavna za kombinacije. Idealna je i za neke dnevne kombinacije ako je želite iskombinirati uz neku decentnu, elegantnu kombinaciju. Ukoliko idete na posao, ova narukvica je zaista idealna za vas. Također, ukoliko idete na neku svečanu prigodu, ona može poslužiti i u sklopu neke kombinacije sa vašim nakitom kako biste zabljesnuli. Radi se o vrlo, vrlo elegantnom modelu. Vidjet ćemo i kako izgleda kad je stavite na sebe. Vrlo, vrlo elegantna. Ona je zaista vrlo zanimljiva zato što je sačinjena od reda ovih cirkona u sredini. A uz ove cirkone koji se nalaze u sredini, koji su ovako u većem modelu, imamo i dvije trakice kojima su ti cirkoni obloženi. Znači i sa gornje i sa donje strane. Također imamo red cirkona, znači sitnih kvadratića. Znači cirkoni koji su u obliku kvadratića i sa gornje i sa donje strane, dok u sredini, kažem, imamo nešto veći cirkon. Radi se o cirkonima koji su prozirni, znači onako podsjećaju na bijeli dragi kamen, a nehrđajući čelik podsjeća znači na srebro ili na bijelo zlato. Što se tiče kopčanja, ona se također vrlo jednostavno može kopčati. Ono što je najbitnije je da osim elegantnog izgleda, narukvica prije svega bude i funkcionalna i da se vi snađete sa kopčanjem i zaista možete uz ovu elegantnu kopču svakako vrlo jednostavno narukvicu otkopčavati i zakopčavati. Što se tiče same kopče, ona je vrlo decentno ukomponirana u dizajn ove predivne narukvice. Znači imamo ovako i ovaj srebrni detalj na njoj, tako da kopča je jako decentna. Zapravo kopča ima efekt kao da se radi o nekom dodatnom srebrnom uzorku na ovoj narukvici. Svakako ovaj jedinstveni model možete naručiti na naš broj telefona po promotivnoj cijeni. Zabljesnite na nekoj svečanoj prigodi uz predivnu cirkonsku narukvicu koju imamo u ponudi i budite naravno brzi sa narudžbom.